Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu. U današnjem klipu ću vam pokazati kako da najbolje podesite postavke u Bandicam. Znači ljudi, danas ću pokazati one najosnovnije stvari koje trebate znati, to jest najosnovnije postavke za Bandicam. Tako da neću puno da duljim, znači ljudi razvalite like i subscribe-ujte se dole na kanal. Znači ljudi, evo počeo sam od sada da snimam tutoriale, tako da podržite me lajkom i subscribe-om. Tako da ne dužim više, evo na početku ovo je početna stranica, evo u stvari ćemo od ovo home. Ovdje ne trebate općenito ništa ni znate, ovdje get started, to ništa, pokazujem kako da započinjete video, a to ćemo još u nastavku klipa da vam pokažem. Ovdje je video koji je spremljen i ovo je slika koju ste screenali, no nema veze, idemo dalje. Znači ovaj glavni izbornik, tu ćemo pokazati isto najosnovnije stvari. Evo mapa spremanja, znači tu možete na primjer da stavite, na primjer evo gdje hoćete na desktop ili tako to, ali ja sam sebi stavio na G. Znači tu poseban folder za klipove. Ovo ne morate ništa da dirate što se tiče ovih postavki. I evo u suštini to je to što se tiče ovoga glavnog izbornika. Znači sad idemo na ovo video. Evo ovdje na primjer snimaj i stani, to štiklirajte obavezno, to će vam biti stvari štiklirano. I znači sad možete mijenjati kako hoćete, na primjer na F7, na F8, mi ćemo staviti na F12 da se počne snimati klip. Tako da ako možete i pauzirati video ako želite, to samo štiklirajte i sad stavite Shift plus F12 kako vama odgovara. Šteklirajte i ovo pokazivač miša, znači da vam se vidi u klipu miš dok vi mrdate, ako želite, ako ne želite možete ugasiti kako vi želite. Sad ovdje idete u ovdje postavke, tu je sad najbitnije. Evo ćemo ovako zvuk, znači stisnite samo ovo snimaj zvuk. Ovo snimaj zvuk prilikom snimanja, ako želite posebno da se snima zvuk, to ako želite naravno. Ovdje pod primarni izvor tu odaberite vaše slušalice. Znači ne mikrofon, već baš vaše slušalice, znači preko da igrate neku igricu Counter Strike, da baš gdje vi čujete taj zvuk, tu da vam bude, na primjer ako igrate Counter, da želite da se čuje iz Countera igrice, znači samo to štiklirajte gdje vam je slušalice. A ovo gdje je sekundarni izvor mikrofon, tu odaberite gdje želite, meni inače od mikrofona od web kamere, tako da imam i od drugih slušalica, ali većinom i od mikrofona, od web kamere, tako da vi sebi postavite kako vi želite. I naravno štiklajte ovo spajanje dva zvuka, znači primarni plus sekundarni u jedan video zapis, da želite da se sve spoji u jedan klip, znači da ne morate sve posebno. Sad ovo webcam, to ako želite da snimate webcam, znači ako želite snimati facecam sa vašom web kamerom, znači štiklirajte ovo i dodaje web kameru na izlaznu video datoteku, to onda vam bude webcam, to je da vam bude facecam u klipu, a ovo je da spremi webcam kao različitu datoteku, to da vam bude posebno spremljen na facecam kako vi želite. Meni je ovako stavito. Sad vam odaberete koja je vaša kamera, ovdje odaberete format, koliko imate vam formata, ovdje ove veličina, koliko želite da bude velik okvir i tako to, ovdje gdje želite da bude, na primjer u kojem kutu, u sredini, desno, lijevo, nebitno. I ove margine, to ne morate da dirate, ostavite kako i je. Ok, za ovu mouse, to je još da pokažem vam se miš dok vi snimate na primjer neki tutorial ili nešto, to vam je isto bitno ako snimate neki tutorial, to je dobro da se vidi miš, tako da to štiklirajte obavezno. I ovo logo i opcije, to nemate više ništa da dirate. Što se tiče sada ovo formata, znači idete u postavke i vamo je dosta bitno, znači možete staviti AVI ili MP4, ali meni MP4 nekako mi je bolji. Kad stavite na MP4 manje vam zauzima znači klipa, ako stavite na AVI više će vam zauzimati klipa, a isto će vam biti kvaliteta. Što se tiče ovog video puna kvaliteta, ja većinom stavim punu kvalitetu ako snimam neku bilo koju igricu, ako mi je igrica na primjer da mi je veličina na primjer 1280x720, meni on snima cijeli klip, ako sad na primjer stavim 400x300, meni će snimati cijelu klip, tako da sam stavio punu kvalitetu, no vi možete izabrati kako god želite. Evo vamo FPS, to vam je najbitnije, znači ako imate loši računar, snimate, mislim sad imate neki solidan računar, igrate na primjer šta ja znam CSGO, ali kad snimate u 60 FPS-a i imate loši računar, vama će to štekati, a ako imate onako dobar jako kompjuter možete se slobodno staviti na 60, neće vam najviše preporučiti na 30, ali ja sam stavio 60 jer snimam većinom tutoriale i tako to, znači sad sam počeo da snimam tutoriale, ali inače sam prije snimao Counter, imam i Fortnite i to, stavim u 60 FPS-a i da lagano vi stavite kako vama je volja, znači po vašoj jačini kompjutera možete staviti vamo čak i 1 FPS, ali ne bi vam to preporučio.
znači najbolje ili 30 ili 60 fps, sve zavisi od vašeg kompjutera. Ovaj kodeks, znači tu sam stavio MPG4, to vam je od grafičke, ako želite na grafičku da ide kvaliteta, ovdje sam stavio 100% kvalitetu, to vi, ako vam počne štekati dok vi snimate, vi slobodno smanjite kvalitetu videa, nemojte baš sad staviti 40-50, onda vam baš neće biti nešto klip, ali stavite od 60, 80 je bar ono minimum, ja stavljam na 100%. I ovo što se tiče audija, to ništa ne diram, to ostavim kako i je po defaultu. Evo ove slike, znači evo prečac, ako želite na primjer stavite F7, on će vama slikati sliku tijekom klipa i vamo naravno odaberite format koji želite, najbolje PNG format i ovo dalje ništa nebitno. Tako da ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da sam vam pomogao, ako jesam lupite naravno like i razvalite dole subscribe i mislim na sljedećeg tutoriala ili do klipa, do tada lijep pozdrav!